super, super. Evo još jednom da kažem da smo danas ovdje kako bi ovoj dječci koja nisu imala priliku od nekih donatora da budu podržani što se tiče školovanja, ovi naši dobri ljudi iz Cerske, a i šire Podravine, tamo vidim spisak ljudi, ima ih iz cijelog Podrinja, žele na neki način pomoći povratnike, pogotovo kroz školovanje njihove, odnosno naše djece, tako da i ovaj put imamo za danas 10 stipendija za vas, a evo nadam se i ovo da ćemo sljedeći put kad dođemo ovo ostala djeca koja nisu podržana na neki način. Ja vas zamolio samo da se slikamo kad budemo ovo primali kako bi ovi naši ljudi vidjeli i sigurno će neko još izražiti želi da lično pomogne i svakog od vas ponosom. Ja čisto zbog ove administracije, obzirom da vodim, ja ne znam da će raditi program ovo što ja podijelim, tako da ću samo zamoliti za popis vašeg roditelja u djeteta. Ajde, ti ćeš sada slikati na